junak, jedan od brojnih koji kroz ovih nekoliko godina padaju da bismo mi mogli živjeti. I veliki je to pad. Zar suze na očima naših bojovnika, pripadnika 4. brigade, o tome riječi to ne govore. I puno puta smo ispraćivali ovih mjeseci i godina one koji su za ovu zemlju dali ono najvrednije, sve, život svoj. I cijeli je narod nekako u toj povorci. I pjeva taj narod naš dragi hrvatski, pjesme tuge, ali i pjesme radosti. Čini mi se da su ove prve brojnije. Pjesme tuge, pjevamo je, pjevamo ih i danas. Ide narod, ide njegovo veličanstvo hrvatski narod prema svom zemaljskom cilju. Sigurno ide, zahvaljujući onima koji poput hrastova padaju. Zahvaljujući onima koji poput Andrije dadoše živote svoje. Ide ovaj narod i plače. I kad god netko od velikih ili od malih iz njegova roda završi svoj zemaljski put, onda se narod zaustavlja i plače. Ali svake te suze prolivene za junakom koji je otišao pred nama u vječnu domovinu, tisuću cvjetova raste. Raste novo pokoljenje, ali raste i nada i sigurnost da ćemo do cilja stići. Jer napisa netko zgodno, samo će preživjeti onaj narod koji je u stanju imati ljude koji će za nju umirati. Samo će živjeti ona crkva koja ima one koji su u stanju umirati za nju. Samo je ona ideja osuđena na život koja ima svoje pobornike koji su u stanju žrtvovati pa i vlastiti život. Još jedna misao, sestre i braćo, u ovom tužnom trenutku podsjeća me ovaj pad hrasta Andrije Matijaša, kao i povijest naša. 14 stoljeća žudi naš narod na svoj način za tom zemljom obećanom slobode, mira, pravednosti. Jer gdje god se sloboda piše, tu je i Bog na tom barjaku. Onda su ljudi od Boga poslani, da ih ne brojim sada, poput Andrije kazali, ne, nećemo robovati. Hoćemo slobodu, slobodu svome narodu, i poveli su nas ti ljudi u zemlju obećanu, našu slobodnu, suverenu, demokratsku hrvatsku državu. Braćo i sestre, štovani generali i admirali, časnici i dočasnici hrvatske vojske, štovani civili, jedno vas molim, poslušajmo Bibliju. Kad vas sutra sin vaš ili unuk vaš upita, što je to bilo ono 90. 91. 2. do 95. Tko se to tu borio, što je to bilo, kako smo mi zaslužili, kako smo došli do ovoga što imamo, kažite im jednostavno, to su ljudi od Boga poslani, vodili narod prema budućnosti, prema sreći. A kad budete brojili imena onih koji su narod doveli do cilja, nemojte zaboraviti, molim vas, ime stožernog brigadira Andrije Matijaša. Amen.